naroda u Bosni i Hercegovini. Više o situaciji u Bosni i Hercegovini, odnosu hrvatskih vlasti prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini reći će Nino Raspudić, a nakon njega predsjednik Hrvatske republikanske stranke Slaven Raguš. Pozdrav svima. Znate svi, viđali ste me po medijima, nije prvi put da govorim o ovoj temi govorim već nekih 10-15 godina u hrvatskoj javnosti. Vrlo često sam radio posao za koji je u Saboru 5 ljudi bilo plaćenih zastupnika, nekada kasnije troje, ali su se oglašavali u tim ljudi stvari. Radio sam njegovih odlazaka i skupljanje novca među dijasporom. Ja bih rekao, i to sam im kazivao u Kanadi, da je danas situacija drugačija. Nikakav novac više nemojte davati ili slati, ali dajte pamet. Dajte znanje, dajte svoje iskustvo vas i vaše djece, već i unuka, življenja i poslovanja u ozbiljnim zrelim demokracijama i uređenim društvima. Što se tiče Hrvata u Bosni i Hercegovini, mi od izbora do izbora svjedočimo, evo i ovaj put na karikaturalnoj razini, da se pred izbore ode u Bosni i Hercegovini, položi nekakav kamen temelja za seosku tvornicu Ketapa kao ovaj put ili neko drugo potencijalno selo, da nekakva milostinja za ne znam, bilo da je riječ o župnoj ogradi ili o nekakvoj opremi lokalne škole, i da je to dovoljan garant da će dobiti povjerenje tih ljudi. Ovdje hrvatsko člana i predsjedništvo intervju oslobođenju izjavljuje, hvali se kako on prvi strani veleposlanik koji je čestitao Željku Komšiću. I kaže kako primarni interes Hrvatske u BiH nije pozicija hrvatskog naroda, nego stabilna i funkcionalna Bosna i Hercegovina. Ambasador Hrvatske daje protuustavnu izjavu. Naš primarni interes u Bosni i Hercegovini je pozicija hrvatskog naroda, a tek onda Bosna i Hercegovina. I Bosna i Hercegovina može funkcionirati kao bošnjačko-srpska, bez Hrvata kao političkog faktora, prema čemu sve ovo vodi. Dakle, kada smo odlučili, naravno, imati partnere za 11. izbornu jedinicu, jer smatramo da je ona važna, da hrvatske države izvan Hrvatske trebaju imati svoje predstavnike koji će artikulirati njihov autentičan glas u Hrvatskom saboru, vodili smo s istim načelima kao i za suradnju u Hrvatskoj.